Život bi trebao biti poput ovog zida. Sivi dosadan? Ne, jednostavan. A što s avanturama? To će se dogoditi ako poremetiš ustaljeni poredak. Želio bih da sam sam! Ne želim biti ovdje, ne želim biti ovdje! Miči se! Miči se! Mislim, miči se! Ova magla mi je otela roditelje. Misliš ništavilo? Progutalo je mnoge, ali napokon možemo uzeti uzorak. O ne, on je znanstvenik. Upoznat ću vas sa svojim prijateljima. Ja sam entomologija. Riješit ćemo misterij nestanka tvoje obitelji, ako otkrijemo gdje se nalazi ta moć. Lord Hokus Pokus, to je magija. Možemo putovati svijetovima. Profesor Nerkovski, na ovoj karti sam označio sva mjesta na kojima su se dogodila nestajanja. Nestajanja? O, da, ništavilska nestajanja. Držite se! Znam kako se osjećaš. Netko drugi ti govori što da radiš. Znam tajni prolaz, samo za hrabre. Znate što? Zašto ne bi radili ono što mi želimo? Diplodok. Moj san je crtati strip o dinosaurima, pa... Odvratni gušteri. Treba mi turbo simpatičan i sladak lik. Nešto poput ovog. O, da. Mjau. Baš glupo. Sladak lik. Hop, hop.